Nedostatak kanalizacijske mreže u Postušću je problem cijelog sliva ispod ove općine te svih područja koja se nalaze na nižim nadmorskim visinama, između ostalog i Republike Hrvatske. Otpadne vode sve završavaju u našem kraškom vodopropusnom tlu i odlaze slivom Trbižata u rijeku Neretvu i automatski u Jadransko more i znači u Europsku uniju. I mi kroz današnju konferenciju ćemo pokušati naći neke načine i financiranja ovog projekta i njegove realizacije. I sad treba pripremiti se, pameti i znanja, pripremiti projekte, aplicirati na ta sredstva koja su najvećim dijelom bespovratna i podići razinu standarda života naših ljudi i s jedne i s druge granice. Nedostatak kanalizacijske mreže utječe na kvalitetu života, ali na ispunjenje predpristupnih uvjeta za ulazak u Europsku uniju. Mi pripremamo svoje ljude na prostorima svake općine da jednostavno znaju ispuniti ove, ja bih rekla, složene procedure koje zahtijeva Europska unija, a u svakom slučaju učiniti iskorak kad je u pitanju i zaštita okoliša na prostoru naših općina. U prvom redu treba senzibilizirati javnost na značaj vode kao resurs. Značaj vode kao resursa i zaštite vode, zaštite podzemnih tokova, to je u prvom redu. A onda posljedično tome i rješavanje infrastrukturnih pitanja. Iskustvo u projektima Europske unije za problem vodoopskrbe i odvodnje ima i Republika Hrvatska koja sudjeluje i u ovom projektu. Naše iskustvo u pripremi EU projekata sigurno ćemo podijeliti s vama i pomoć vam u tome, tako da sretna sam da smo ovdje. Hercegovina je zemlja mojih djedova i baka i roditelja i mislim da ćete imati svu pomoć od Hrvatske u pripremi EU projekata. Projekt za rješavanje odvodnje u Postušću i sprječavanje zagađenja u Jadranskom moru je gotov. Potrebno je izvršiti još nekoliko revizija. Prva faza postuške kanalizacije koštala bi oko 5 milijuna eura.